Poštovani gledalci, lijep vam pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije TV Ordinacija. U večerašnjoj emisiji razgovaramo o oralnoj higijeni kod onih najmlađih. Loša higijena usta i zuba vodi u nastanak karijesa, što u konačnici dovodi do trajnog gubitka zuba. A kako bismo sačuvali taj osmijeh i veselje prvenstveno kod djece, važno im je od najranije životne dobi približiti načine održavanja pravilne oralne higijene. U razgovoru sa Rubinom Smajić, doktorom stomatološke nauka, saznaćete se o dječjoj stomatologiji. Doktorice, dobro večer i dobro nam došli. Hvala što ste me pozvali u emisiju. Ne postoji ništa ljepše, kažu, od dječjeg osmijeha. Kako bismo sačuvali taj zdravi i lijep dječji osmijeh, važno je, kao što sam i u samoj najavi kazala, djecu na vrijeme upoznati sa tim pravilnim načinima oralne higijene. Ali evo, kako to učiniti? Pa je ovako, ja bih prvo rekla da djeca od rane dječje dobi trebaju da se upoznaju sa stomatologijom, odnosno stomatologom, i sa zdravljem svojih zubića. Naime, vrlo često se dešava da djeca, odnosno da ih roditelji relativno kasno dovedu u stomatološku ordinaciju ili dovedu ih kad je već nastupila neka bol ili komplikacija, pa djeca nerado dolaze i imaju ne baš lijepa iskustva. Zato ja kažem da je najbolje djecu dovesti u ranoj dječjoj dobi kad nemaju nikakvih komplikacija, nikakvih bolova, da se upoznaju sa stomatologom, sa ordinacijom, sa instrumentarijem, lijekovima itd. i da im damo određene upute o oralnoj higijeni i uopšte da ih uputimo o njihovom zdravlju, oralnom zdravlju i ostalim stvarima koje bi trebali da znaju u tom periodu. Naravno, njihovi roditelji su ti koji će sprovesti mjere i uputstva koja im mi dajemo. Oralna higijena je vrlo važna. Ona se, praktično cijela stomatologija se bazira na oralnoj higijeni, jer kad bi bila idealna oralna higijena, mi vjerovatno ne bi ni postojali. Iz tog razloga, čim niknu stalni ovi mliječni zubići, potrebno je početi sa oralnom higijenom. Kad kažemo oralna higijena, mislimo prije svega na pravilno četkanje zuba. Pravilno četkanje zuba sprovode roditelji u ranoj dječjoj dobi, naravno djeca već još dugo nakon nicanja mliječnih zuba, pa čak i kad krenu u školu, nisu sposobni da sami to rade. Tako da roditelji preuzimaju tu ulogu. Šta znači pravilno četkati zube? Znači skinuti čvrste, odnosno meke naslage na zubima, poslije jela. Ne možemo uvijek, znači, poslije jela, nego, kažemo, dovoljno je dva puta, ali kvalitetno očetkati zube, recimo ujutru i navečer. Pravilno četkanje zuba znači korištenje adekvatnih sredstava i četkica za zube. To su četkice koje ne moraju biti ni tvrde, ni mekane, srednje, znači, čvrstoće. I važne su pravilni pokreti ruke. Postoji cijeli niz tumačenja o pravilnom četkanju zuba, ovakvi pokreti, onakvi pokreti, ne znam, 3 minute, 5 minuta i tako dalje. Suština je naime da se skinu meke naslage. Najbolje bi bilo da se gornji zubići četkaju od ozgo prema dole, a donji od ozdo prema gore. Mi malim pacijentima kažemo. Onako kako i niču zub. Jest. Mi to kažemo malim pacijentima, znači gornji zubi kako kiša pada, a donji kako trava raste, da bi on to lakše usvojili. Jer ako mi njima sad te naše tehnike demonstriramo, pa ne znam ovako, pa se tehnika zove onako, to baš je malo teško za njih da usvoje, ali jednim jednostavnim načinom oni će to prihvatiti. Neke 2-3 minute, znači četkanje ne duže, da se grizne površine nakon toga lijepo iščetkaju i da se poslije toga pasta koju smo koristili da se ispere. Da, upravo postojite dječje paste za zube. Koliko su one dobre, koliko loše? Jer odrasli koriste malo, da kažem, jače paste za zube, dok su za djecu one blaže. Jeste, da vam kažem, paste za zube su prilagođene, znači, dobu i potrebama pacijenta koji ih koristi. Naime, postoje te, da kažem, obične paste koje uglavnom koristimo svi i postoje te specijalne paste za određene tipove zuba, odnosno određene probleme. Kada govorimo o ovim običnim pastama,
Tu spadaju i ove dječje paste. Dječje paste sadrže zaslađivače, razne okuse, ne mentol, nego jagoda, banana i tako dalje, da i djeca lakše prihvate. I ono što je važno, imaju određene, tačno dozirane za određen uzrast, koncentracija flora. Znači, ako kažemo djeca do 6 godina, onda to ima svoj razlog zašto je do 6 godina. Te koncentracije flora su prilagođene djeci, znači prevelike ni premale. Zašto? Zato što mala djeca do 2 godine često nisu u mogućnosti da ispljunu, da izbace cijeli sadržaj te paste, pa onda se treba računati da će nešto i progutati i da te doze nisu, znači, opasne za djecu. Kada govorimo o ovim pastama za zube za određene vrste, odnosno razne vrste oboljenja, to su paste koje služe u smislu, recimo, za paradontološka oboljenja, za desenzibilizaciju zuba i tako dalje, ali to je već jedna druga problematika i naravno to isto može po uputama stomatologa da se koristi. Malo prije ste pominjali te mliječne zube, ali kada počinju nicati ti prvi zubi, mliječni zubi? Mliječni zubi u pravilu počinju nicati od 5. do 7. mjeseca života. To su najprije donji centralni sjekutići, pa gornji centralni sjekutići, lateralni i tako dalje. Ne mora biti pravilo kod mliječnih zuba baš da ide ovim redoslijedom, može biti i drugačiji redoslijed. I to je sve u nekim fiziološkim granicama da se to, recimo, nicanje završi oko 2. godine života. Postoje tu odstupanja, neka djeca dobiju malo ranije, neka malo kasnije. Ukoliko roditelji primijete neka veća odstupanja, naravno da će se javiti stomatologu. Stomatolog će poduzeti određene mjere i dijagnostička sredstva, pa ćemo onda ustanoviti o čemu se radi. Mliječni zubići su isto tako vrlo važni. Znači, treba se jednaka briga posvetiti mliječnim zubima kao i stalnim zubima, da bismo, znači, to iskustvo, to znanje i to zdravlje oralnih sluznica i zuba prenijeli na stalnu denticiju koja kreće negdje opet oko 6. godine. Znači, kada djeca kreću u prvi razred osnovne škole, vi znate kad dođete u predškolu, sva djeca koja su bez zubića otprilike su istog uzrasta i to su prvačići. Prvi stalni zubi niču, znači, oko 6. godine. Također i tu postoje neka odstupanja. I denticija stalna se formira negdje od 11. do 13. do drugog stalnog kutnjaka, a onda od 17. do 23. ili 4. godine se finalizira sa nicanjem trećeg stalnog kutnjaka. Često roditelji su mišljenja da mliječni zubi, da će oni sami ispasti i ne vode adekvatnu brigu o svojoj djeci, odnosno o dječjoj toj oralnoj higijeni. Koliko je to pogrešno? Koliko dijete treba redovno i koliko često dovoditi stomatologu na pregled? Pa ovako, da kažem, nicanje, proces nicanja i padanja mliječnih zuba je jedan fiziološki proces. Znači, to je jedan normalan proces i ako ide sve po onom nekom redoslijedu, tu ne treba nikakva intervencija. Ne treba svaki zubić koji se klima voditi stomatologu da stomatolog to izvadi. To je jedan fiziološki proces. Djeca to rasklimaju jezikom ili prstićima, zubi ispadnu i tako dalje. Naravno da treba posvetiti brigu o mliječnim zubima jednako kao prema stalnim iz više razloga. Prvo što to prvo iskustvo sa stomatologom ne bi trebalo da bude bolno i neugodno za malog pacijenta. A ako pacijenta nešto boli, ako je zub previše pokvaren, mi moramo neke mjere poduzeti koje, bez obzira na naša nastojanja i na anesteziju i sve, ipak pacijentima malim nisu toliko ugodno. Nisu ni odraslima, kamoli maloj djeci. Da, i roditelji i odrasle osobe imaju taj strah od stomatologa, pa nekad taj strah prenesu i na svoje dijete. Jeste, to je u stvari, to nije urođeni strah, to je stečeni strah koji ili roditelji ili druga djeca prenose jedni drugima i tako dalje. Ima tu osnova zašto je to tako, ali vrlo često se i pretjeruje u nekim stvarima. Tako da, kažem, bolje je spriječiti nego liječiti. Jedan od načina sprečavanja je u svakom slučaju adekvatna oralna higijena i redovne kontrole, redovni pregledi. Jer sve to što se dešava na mliječnim zubima odražava se i na stalne zube.
Posljedica karijesa kod mliječnih zuba mogu biti višestruke. To je prije svega rani gubitak mliječnih zuba, samim tim povlači gubitak prostora za nicanje stalnih zuba i to su u stvari usljedno posljedične radnje koje nam stalno komplikuju stvari da u stvari pacijent nikad nije zadovoljen, stalno ima problem. Zato ga je bolje na početku spriječiti i ne dovoditi se u situaciju da imamo tako probleme da djeca, odnosno kasnije odrasli pacijenti se susreću sa ranim gubitkom zuba. Koje loše navike mogu upravo prouzrokovati probleme sa mliječnim ili mladim trajnim zubima? Loše navike sa mliječnim zubima koje utiču na razvoj mliječnih zuba su prije svega cuclanje prsta, duže korištenje cucle i flašice. To su problemi s kojima se mi stalno srećemo. Znači, do neke druge godine dijete bi trebalo da napusti cuclu, flašicu i tako ta neka pomagala. Jer prije svega, ako se koriste noću, to je posebno problem zato što se noću smanjuje količina pljuvačke koja se luči, samim tim samo čišćenje zuba je usporeno. Napici koji koriste u tim flašicama su zaslađeni, ljepljivi i dovode do ubrzanog procesa koji dovodi do nastanka karijesa. Posljedica karijesa su bolovi, otok i na kraju ispadanje zuba, odnosno vađenje. Također mogu uticati na razvoj vilica. Tako da u posljednje imamo vrijeme vrlo veliki broj pacijenata koji imaju potrebu za ortodonskim liječenjem, gdje je posljedica tih loših navika u djetinjstvu dovela do nepravilnog razvoja usta i zuba i vilica i na kraju vrlo teško se neke nepravilnosti liječe dugoročno i pacijenti moraju duži vremenski period da nose aparatiće, da li mobilne, da li fiksne, tako da to može biti veliki problem. Pomenuli ste taj karijes kod djece. Kako to liječiti? Kako to spinti, otklanjati? Koliko je to teško kod djece skloniti taj karijes, odnosno tretirati ga? Pa da vam kažem, što je dijete manje, teže je naravno. Treba uspostaviti saradnju koja nije uvijek baš tako jednostavna sa malim pacijentom. Mi se trudimo koliko možemo. Naravno, to nisu ugodne radnje. Nažalost, još uvijek se baziramo na tradicionalnoj metodi da karijes uklanjamo mehaničkim putem i da to može biti neugodno pacijentu. Iako se mi trudimo koliko god možemo da približimo i pojednostavnimo taj postupak i da uz pomoć anestezije, lokalnih anestetika, da pacijentu olakšamo. Poslije toga se naravno stavljaju ispuni trajni ili privremeni, ukoliko je to potrebno, odnosno jeste. I to za pacijenta može predstavljati određeni problem. Što je dijete manje, teže, logično, i nama, i njemu, i roditeljima. I kažem, opet se treba bazirati na tim preventivnim mjerama da do toga ne dođe. Naravno, ukoliko je došlo, onda poduzimamo sve mjere da to spriječimo dalje širenje, da ga riješimo bola i da pacijent bude zadovoljan i normalno obavlja sve svoje funkcije i radnje, da ide u obdanište, ide u školu i tako. Djeca su nekako sklona tim slatkišima, tako da zaista ti slatkiši u velikoj mjeri utiču i dovode do pojave karijesa. Jeste, pa da vam kažem, to je, mislim, dječje, teško je sad djeci zabraniti slatkiše. Ako zabranite bombone, ono će uzeti čokoladu, ako zabranite čokoladu, ono će uzeti nešto treće. I teško ih je naravno kontrolisati. Oni odu u obdanište, odu u školu gdje uzimaju, kupuju, razmijenjuju i tako dalje. Tako da, u principu, opet treba razviti tu nekakvu njihovu svijest da vode računa o oralnoj higijeni. Jer karijes je oboljenje koje je najraširenije u svijetu. To ovako izgleda strašno, ali je zaista tako. Do nastanka karijesa dolazi iz više faktora, odnosno više razloga. To su primarni i sekundarni faktor. Primarni faktori, to su, znači, potrebno je da postoji ugljikohidrati, to su prije svega šećeri,
na koje se lijepe bakterije i potrebno je vrijeme da bi nastao taj karijes na zubu. S druge strane, sekundarni faktori, to su unutrašnji i vanjski faktori. Kad kažemo unutrašnji faktori, to obuhvata znači oblik, položaj zuba, zatim sekrecija, pljuvački i tako dalje. A vanjski faktori, to su socioekonomski faktori, razna oboljenja i tako dalje. Znači, puno je faktora koji dovode do nastanka karijesa. Teško je sad reći šta je baš kod određenog pacijenta taj najveći faktor koji je došao, koji je doveo do nastanka karijesa. Ali samim tim kad kažemo da je to najraširenije oboljenje u svijetu, treba zaista da se posveti određena pažnja da to spriječimo prije nego što liječimo. Svakako, doktorice, mi ćemo nastaviti naš dalji razgovor, ali prije toga moramo na jednu kratku pauzu. Poštovani gledaoci, u nastavku pogledajte poruke naših partnera. Brzo smo ponovno tu sa vama. Poštovani gledalci, dobrodošli nazad. Pratite emisiju TV Ordinacija. Moja večerašnja gošća je doktorica Rubina Smajić. Doktorice, malo prije smo razgovarali o tim nekim dječjim bolestima, odnosno i u tom karijesu, ali koliko je nepravilnost vilica kod nas zastupljena, kod djece? Velika je zastupljenost. U posljednje vrijeme sve veća. Vjerovatno je to posljedica, ima više razloga, ali vjerovatno i posljedica loših navika, zatim prijevremenog vađenja mliječnih zuba i isto tako ima i genetski predispozirajući faktor. Kada kažem loše navike, malo prije smo govorili koje su to loše navike koje mogu utjecati na nepravilnost, jeste cuclanje prsta, cucle, flašice i tako dalje ili drugih predmeta, škripanje, noćno škripanje zuba i tako dalje. To su sve znači loše navike koje u stvari vrlo teško iskorijeniti kod djece. I iz tog razloga, i kada uzmemo još genetski predisponirajuće faktore, vrlo česte su nepravilnosti vilica i zuba. Naravno, određujemo vrijeme kad se može početi sa ortodonskom terapijom. Postoji ta interceptivna ortodoncija koja se u stvari primjenjuje kod mliječne denticije i mješovite denticije koja u stvari nakon nje može da uslijedi ortodonska terapija, ali može i sama da doprinese izlječenju. Ako ne uspije se interceptivnom ortodoncijom, onda se prelazi na ortodonsku terapiju. Ortodonska terapija se započine negdje otprilike 9. do 11. godine, kada je intenzivan rast i razvoj vilica i obično se tu kreće sa mobilnim aparatićima, a kasnije sa fiksnim aparatićima. U posljednje vrijeme su vrlo aktuelne prozirne folije kao jedna metoda koja je vrlo interesantna i ugodna za pacijenta jer se ne vidi. Pacijent to može u svakoj znači dobi životnoj da počne da koristi i daje određene pozitivne rezultate na liječenje tih nepravilnosti. Pacijent je riješen nošenja aparatića koji djeci nekad ih izgube pa ne nose, pa nose noću, ne nose danju itd. Kod fiksnih aparatića opet imate one žice, bravice, gumice itd. Da, što isto djeci smeta. Djeci smeta, vizuelno baš ne daje neki efekat. Ali tako sada da imamo i te aparatiće koji su u boji, pa onako zanimljivo izgledaju. Jeste, ima to, znate, gumice se mijenjaju po želji djece i tako dalje. Mislim, postoji znači čitav jedan spektar tih metoda koje se koriste za liječenje i naravno da su prilagođeni djeci i uzrastu, daju određene rezultate. Naravno, ortodont, stomatolog će odrediti o kojem terapijskom postupku se radi i koji je najbolji u tom određenom uzrastu i za određenu anomaliju, odnosno nepravilnost. Kažem, opet i to ima svoje neke teškoće jer i nakon nošenja tih aparata i skidanja tih aparatića znaju se zubi opet vratiti na svoje mjesto jer jednostavno u prirodi ljudskoj, odnosno taj genetski kod je postavljen tako da se zubi vraćaju na svoje mjesto koje su prethodno zadržali iz nekog razloga. Tako da taj proces je
dugoročan. Uh-huh. Liječenje je dugoročno, dugo traje, nekad dosadno za pacijenta, ali kažem, bolje je spriječiti nego liječiti ukoliko može i kako da se na vrijeme spriječi. Da, upravo ukoliko primijetimo te nepravilnosti, treba odmah na samom početku reagovati, jer nekako čini mi se da je odmah u startu lakše to spriječiti i prevenirati. Tako je. Zato mi kažemo da su najbitnije redovne kontrole pacijenata. Znate, uh-huh. I kada nema ništa, pacijente, odnosno njihovi roditelji, kaže nema karijes, nema ništa i mi ne moramo dolaziti. U principu postoje mnoga druga dijagnostička uh-huh. sredstva koje mi malo više vidimo i malo bolje vidimo i nekad neke situacije koje su jedva vidljive golim okom ili čak nisu vidljive, mi možemo da prepoznamo i da reagujemo na vrijeme. I zato ja kažem pacijentima, bez obzira što nema ništa ili je dijete sanirano, od 3 do 6 mjeseci su kontrole. 3 mjeseca su za rizične grupe, uh-huh. odnosno djeca koja imaju miješanu denticiju, a malo starija djeca i koje nemaju komplikacije, onda je neki 6 mjeseci kada mi ne očekujemo da se nešto može znatnije. Naravno, ukoliko pacijent primijeti bilo kakav problem ili roditelj, naravno da treba obratiti se ranije kako bi se mogle poduzeti određene mjere. Bolesti desni, koliko je to čest problem kod djece? Jer bolesti desni također nastaje uslijed loše higijene usta. Jeste. Htjela bi se nadovezati uh-huh. na ovu priču o ortodonskim aparatićima, uh-huh. pogotovo kada se još stavi ortodonski aparatić koji je, da kažem, mjesto koje je vrlo rizično za nastajanje novog karijesa i paradontopatija, dobivamo te veće probleme za pacijenta. Naime, vrlo često uslijed loše opet oralne higijene ili neadekvatnih ispuna javljaju se gingivitisi. To su problemi sa mekim, odnosno sa gingivom, gdje pacijenti obično osjećaju bol, krvarenje i otok. Može biti etiološki faktori razni zbog čega je došlo do nastanka gingivitisa, a kao komplikacija je paradontopatija, uh-huh. gdje u stvari se oboljenje prenosi na čvrste potporne strukture, prije svega na kost, i posljedice su trajne. Dakle, ostanak bez... Jeste, trajne su posljedice koje se kasnije prenose u stalnu denticiju, odnosno kod starije populacije dovode do ispadanja zuba. Šta je sa bolestima desni? To ste mi nekako dužni odgovoriti. Koliko su te bolesti česte? Kako to spriječiti? I kako se liječe upravo te kažem, bolesti? Glavni faktor je loša oralna higijena i te bakterije koje stalno se nalaze tu negdje u ustima. I ako je neadekvatna higijena, one ostaju u zubima, uh-huh. nagomilavaju se u džepovima, prostorima koji se nalaze između desni i zuba, i tu počnu da uh-huh. lučenjem svojih enzima prouzrokuju upalu. Ona se manifestuje crvenilom, otokom, krvarenjem itd. I taj prostor se sve više produbljuje i prelazi na kost i potporni aparat zuba. Taj proces je teško zaustavljiv. Uh-huh. Tada pacijentima često preporučuju te, odnosno daju antibiotike kako bi ta upala se smanjila, pa tek onda krenuo postupak liječenja. Pa da vam kažem, prije svega potrebno je otkloniti te uh-huh. meke naslage i čvrste naslage. Na meke naslage obično se kasnije stvaraju čvrste, to su kamenac koji su opet izvor bakterija i proces se stalno produbljuje. Znači, mehanički se treba ukloniti uzrok. A naravno, stomatolog će procijeniti da li je potrebna još dodatna sistemska neka terapija uh-huh. ili će se završiti sve na toj nekoj lokalnoj terapiji. Da. Abses zuba je šupljina ispunjena upravo gnojem u tkivu. Kada se zapravo javlja ta bolest? Koje su to posljedice? Malo prije smo pominjali neke. Abses zuba predstavlja jedno od većih komplikacija, odnosno težih komplikacija karijesa. Sve počinje sa karijesom praktično. To je oboljenje tvrdih zubnih tkiva. I nakon nekog određenog vremena, kad taj hronični karijes prenosi se na pulpu, dolazi do nekroze pulpe, a zatim se kroz pulpu, to je ona šupljina u kojoj se nalaze nervi i krvni sudovi unutar zuba, se prenosi na kost.
i zatim se taj sadržaj gnojni može da prenosi u potkožno tkivo i na druge strukture okolne, ali isto tako može da napravi posljedicu na udaljene organe i tkiva i organske sisteme i vrlo ga je teško prepoznat. Takav zub mi smatramo fokusom, odnosno žarištem, i daje posljedicu na udaljene organe i tkiva, to nazivamo kao konsekutivna oboljenja. Vrlo je teško prepoznati, ljudi hodaju po doktorima, slikaju CT-ove, ne znam, razne laboratorijske nalaze. Međutim, nekad je problem vrlo jednostavan, treba se riješiti tog zuba, odnosno problema na zubu, da bi se riješilo i to oboljenje. Abses zna vrlo često da burnu kliničku sliku, znači ide sa bolom, otokom, pa čak i temperaturom, i u toj situaciji naravno preporučuju se antibiotici, ali prije svega uklanjanje uzročnika. Da li će se ići, znači, sa vađenjem zuba ili na neki drugi način endodonski tretirati taj zub, odlučit će sam stomatolog u zavisnosti od opšte kliničke slike, opšteg zdravstvenog stanja i lokalnog nalaza. Doktorice, do koje dobi djetetu trebaju da niknu svi ti stalni zubi? I šta ukoliko se ne desi da ima sve stalne zube? Ovako, znači mi otprilike pratimo nicanje stalnih zuba negdje od 6. godine i ima redoslijed kako oni niču. Naravno, postoje tu mala odstupanja, može se desiti. Više razloga može biti zašto neki zubi nisu nikli na vrijeme. Naime, uslijed nedostatka prostora, zubi budu zadržani u vilicama. To se upravo dešava kod, recimo, prijevremenog vađenja mliječnih zuba, kada dođe do pomjeranja i jednostavno zatvori se prostor i zub nema gdje da nikne. Drugi razlog koji isto može biti, da kažem, teško prepoznat je jednostavno da nema zametka. Nema zametka zuba, to su obično ili lateralni, ovi drugi sjekutići, ili recimo drugi kutnjaci, gdje nema zametka, zub neće nikad niknuti. Vrlo je važno da se prepozna to na vrijeme, da ukoliko persistira mliječni zub, da ne bi došlo do toga da se izvadi i taj mliječni zub, pa da onda ostane prazan prostor. To su sve, kažem, neka odstupanja. Završetak stalne denticije bi trebao biti negdje sa 14 godina do, znači, drugog kutnjaka, a sa 24 godine treći kutnjak. To bi onda bila konačna, da kažem tako, denticija sa svih 8 zuba u sva 4 kvadranta. Doktorce, mi se polako bližimo o samom kraju naše večerašnje emisije, ali da nam kažete vaše neke savjete za dobru oralnu higijenu i da li postoji ta neka hrana koja čuva naše zube? Kažu da je jabuka zdrava za naše zube. Pa ja bih preporučila u svakom slučaju da djeca, a i odrasli pacijenti, više konzumiraju čvrstu hranu, jer u posljednje vrijeme sve manje žvačemo, a sve više pijemo neke napitke, suplemente itd. Naime, ljudska vilica je predviđena da žvače i mi moramo čvrstu hranu žvakati. Zašto? Da bi se vilica pravilno razvijala, ali isto ta hrana služi za samo čišćenje površina zuba. Naravno, sve ove preventivne mjere o kojima smo rekli, znači adekvatno čišćenje zuba, korištenje adekvatne četkice, interdentalnih četkica, zubnog konca, raznih vodica itd. treba da bude temeljito i svakodnevno. To bi, recimo, bila moja preporuka za i male pacijente i velike pacijente. Da. Doktorce, hvala vam puno na vašem izdvojenom vremenu što ste bili večerašnja gošća emisije. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste pratili još jedno izdanje emisije TV Ordinacija. Mi se vidimo naredne srijede, a do tada ostanite uz program vaše televizije Alfa. Lijep pozdrav i do gledanja.